Dobro vam večer. I dok iz različitih dijelova Europe pa i svijeta stižu vijesti o kojekakvim nevoljama zbog rekordne vrućine, suše i požara, kod nas je ljeto znatno manje ekstremno od mnogih prošlih, ali i dalje relativno toplo, pri čemu je pridonijela i ova većinom vruća srijeda, koja je u Senju i Rabu uz 34 stupnja primjerice najtopliji dan ove godine. Nažalost mnogih ne i stabilan. U nastavku tjedna pljuskovi će biti još češći, ne samo na kopnu, nego i na moru, koje će uz jutarnju buru i još jači dnevni maestral i dalje biti uglavnom malo do umjereno valovito. Temperature raznolike od 20 do 26 stupnjeva, različito od vale do vale. Na vrijeme će i dalje djelovati prizemno polje srednjeg tlaka zraka, te ponajviše visinski vrtlog vlažnog i nestabilnog zraka. Stoga će u Slavoniji, Baranji i Srijemu sutra biti još više oblaka nego danas, a i češćih pljuskova i grmljavine. Uz slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar, jutarnja temperatura bit će od 15 do 19, a poslije podneva uglavnom 30 stupnjeva. I ponegdje u središnjoj Hrvatskoj bit će vruće, uz većinom sunčano prijepodne, te znatno nestabilnije poslijepodne, tijekom kojeg će biti i pljuskova, te prolazno umjerenog sjevernog i sjeveroistočnog vjetra. Na sjevernom Jadranu bura i sjeverozapadnjak uz koje će more biti malo valovito. Više će nezadovoljstva mnogima prouzročiti pljuskovi i grmljavina koji će poslijepodne nakratko prekinuti ugođaj sunčanog i vrućeg vremena. Naravno, u gori će biti zamjetno svježije, ali ujutro ipak manje nego danas. Dalmaciji slijedi još jedna većinom topla noć i vruć dan, najprije uz mjestimice umjerenu buru, zatim i jak maestral uz koji će more biti i umjereno valovito. Nakon većinom sunčanog prijepodneva mogući su kratkotrajni pljuskovi, osobito u unutrašnjosti i prema jugu, gdje će oblaka i mogućnosti za mjestimičnu kišu biti već od jutra, tijekom kojeg će pak uz burin najniža temperatura zraka biti od 23 do 26, u unutrašnjosti oko 20 stupnjeva, a najviša uz maestral od 31 do 33. U nastavku tjedna na kopnu malo manje toplo, uz manje sunčanih sati nego danas i sutra, te uz znatno češću kišu, uglavnom u obliku pljuskova, praćenih i grmljavinom, osobito poslijepodne i navečer. Nestabilnije će biti na Jadranu, pa su uz pretežno sunčano vrijeme mogući i mjestimični pljuskovi, više na obali nego na otocima. Uz ujutro ponedje umjerenu buru, zatim maestral, temperatura zraka malo će se mijenjati, pa će i dalje biti većinom vruće, ali ne odviše, što je možda još zornije vidljivo na ovom grafikonu ovogodišnje prosječne, najniže i najviše temperature zraka. Zbog nedostatka pretjerane vrućine i suše, a i nekih drugih čimbenika, požara je kod nas znatno manje nego prošle godine. Potrudimo se da tako i ostane. A tko ima dobro oko i kameru, može se potruditi da se njegova fotografija pojavi u kalendaru Svjetske meteorološke organizacije za sljedeću godinu. Natječaj traje samo do kraja srpnja. Ugodna večer.